Ono što bih poručio svakome, koristite novac na razuman način. Ako si možete priuštiti ljetovanje, odite. Ali vodite računa da nas čeka ozbiljna jesen, ozbiljna zima. Ali, u Hrvatskoj tek jedan manji dio građana si može priuštiti i ljetovanje i grijanje. I onda je to trenutak u kojem mora intervenirati i uključiti se vlada. To je onaj trenutak. Trenutak gdje moramo biti potpuno svjesni koliko su u Hrvatskoj plaće i mirovine male i da postoje alati koje država može iskoristiti kako da ljudima koji su u situaciji da ne mogu ići i na more i platiti si grijanje, pomogne. Alati postoje, novac postoji, sad smo govorili o kreditnom rejtingu, to je jedan dodatan alat državi. A ne može taj kreditni rejting ostati papir kojim će Plenković mahati ovako na sjednicama saborskih odbora. To se mora preotočiti u nešto što će u svojem svakodnevnom životu, pa u krajnjoj liniji, u svojem džepu, u svojem novčaniku osjetiti svaki građanin ove zemlje. A Plenkoviću je to samo jedan papir koji će mahat i kojim će se hvaliti. Ne, to nije dovoljno.